u Stari Grabovac gdje smo se dogovorili sa ostatkom. Ajmo već sada izgledat ko vojska. S nama je dio obitelji poginulih naših vitezova. Ko zna točno mjesto gdje je poginuo Kunas, nek mi se javi. Pojeću ga s obitelji, odvećete obitelj na to mjesto da mogu dostojno se pomoliti i zapaliti svijeću. Čula se pucnjava. U tom momentu se dogodilo da je jedan od njih, Andriju, ubio ovdje u dvorištu. Onda je Gale nastupio s druge strane njegove ekipa. Oni su ubili jednoga od njih. Znači ovdje u ovom dvorištu su to bili. Ovo možete pustiti. Andrij Kuncu. Dalje, u! Korakom, kreni. Opet, ej, drugi. Nade, sto! Prema kapelicu, prema kapelicu. Dobro je, dobro je. Sestre i braćo, zaostavili smo se ovdje ispred kapelice za koju svi znate da je bila jedna od glavnih ciljeva nevjernika sa istoka. Već nama je gospodin Marin Jankov, koji uspio je sačuvati molitvenik. Znači, prva grupa Tigrova je došla 6.10. iz smjera Zagreba. Prije toga smo imali zadaću sindikalac na Vrapću i poslije podne smo došli ovdje u Nosko. I naša zadaća je bila, koju smo pribili iz jednog zapovjedništva kod autobusnog kolodvora, spojiti se sa našim snagama što dalje prema Rajiću. Nisam ja znao ko je s desne strane, ko je s lijeve. Čelo! Imamo da kavice da...
Prvo ću zamoliti sve vas koji ste donijeli svoje lampaše, obitelji poginulih ili ko još već ima, da cvijeće i lampaše prvi polože kraj vijenca. Da položiš vijenac u ime prve gardijske brigade, u ime veterana prve gardijske brigade Tigrovi. U ovom selu 26 svojih pripadnika. Kunac Andrija, 13.10.1991. 28 godina. 91. 21 godinu. Grašo Bernardo, 13.10.1991. 25 godina. Opačić Goran, 13.10.1991. godine. 23 godina. Pungeršak Danilo, 13.10.1991. 20 godina. Čalente Miladin, 14.10.1991. godine, 39 godina. Vešligaj Josip, 15.10.1991. godine, 18 godina. Flac Blaženko, 16.10.1991. godine, 25 godina. Matanović Ivica, 16.10.1991. godine, 18 godina. Horvat Stjepan, 29.10.1991. godine, 20 godina. Korpar Dario, 29.10.1991. godine, 21 godinu. Ahmed Željko, 29.10.1991. godine, 33 godina. Darko, 29.10.1991. godine, 26 godina. Sabol Vladimir, 9.11.1991. godine, 29 godina. Grđan Josip, 11.11.1991. godine, 37 godina. 11.11.1991. godine, 23 godina. Škorjanec Dražen, 11.11.1991. godine, 19 godina. Ivan, 19.11.1991. godine, 19 godina. Žirković Ivan, 20.11.1991. godine, 33 godine. Ivan, 23.11.1991. godine, 22 godina. Zdravko, 24.11.1991. godine, 30 godina. Lucić Miladin, 28.11.1991. godine, 19 godina. Bajsić Nenad, 8.12.1991. godine, 23 godine. Levanić Dražen, 8.12.1991. godine, 21 godina. Bajkovec Branko, 24.12.1991. godine, 33 godine. Petriček Ivica, 1.3.1992. godine, 23 godina. Gradonačelnik Klasan. Poštovani moji suborci Tigrovi, čuo sam što ste govorili ovdje kod kapelice. Moji dečki i dragovoljci koji smo bili ovdje na potezu Drajića do Novske, nažalost bili smo na crti i na meti najjače oklopne ekipe Banjalučkog korpusa, takozvane Jugoslavenske narodne armije, i uz velike žrtve smo uspjeli usporiti taj nalet, a onda zahvaljujući vama koji ste došli kao profesionalci, kao jedna ekipa koja je bila spremna braniti domovinu na ovom terenu, vi ste ovdje došli i sa nama uspjeli obraniti ovaj dio. Prijatelj Klek i ekipa, mi se znamo iz tog vremena, neke smo
svi smo ostarili pa onda više ne poznamo lica, ali u duši smo ostali isti. Drago mi je da sam danas ovdje među vama, mojim suborcima, i da smo odali počast. Predlažem da na godinu to napravimo kvalitetnije i bolje. Organizirali smo vam i toplo jelo i sve da vas ipak dočekamo dostojanstveno. Sada ćemo ići i na misu da se u povodu Lukova dana grada koji je danas u Novskoj pomolimo našim nebeskim zaštitnicima, a i poklonimo sjeni ovih junaka ne samo njima nego i onima drugima. Ponosim se što danas mogu stati ovdje pred vas i obratiti vam se i zahvaliti vam na onome što ste učinili ne samo na području grada Novske i na zapadno-slavonskom ratištu, nego vi kao elitna jedinica na području cijele Republike Hrvatske. Zato vam još jedanput iskazujem najdublje poštovanje i hvalu za sve ono što ste učinili, a posebno za ove junake koji su ovu našu domovinu ugradili ono najviše svoje živote. Neka vas sve, dragi Bog, blagoslovi i štiti. Hvala lijepo. Predstavnika Starog Gravosa. Molim, prvoj gardijskoj brigadi i svim ostalim brigadama koje su bile ovdje na ratištu u ime mjesnog odbora, u svoje osobno ime, i imam želju u dogovoru sa Klekom i ostalima da postavimo još ovakvu jednu ploču sa svim poginulima u našem selu. U ime zapovjedništva prve bojne Tigrovi, gospodin Jožek Štignjedec. Hvala ti. Reći ću par riječi iz srca. Te davne 91. godine, prije 25 godina, sreli smo se ovdje odlukom predsjednika pokojnog Franje Tuđmana i ministra obrane, koji je dao zadaću da se konačno prva gardijska spoji na zapadnoslavonskom ratištu, odnosno novljanskom ratištu. Obranili smo i sačuvali crtu bojišnice. Poštovani roditelji, supruge poginuli, poštovani suborci, nema se tu kaj puno govoriti. Došli smo, napravili smo, obranili smo, došli smo nakon 25 godina da se poklonimo ljudima koji su položili svoje živote, koji su bili ranjeni, i bila nam je čast da smo sudjelovali. Dola, ajmo. Dragi Tigrovi, dragi gosti, nalazimo se na mjestu pogibije Zvonimira Hadžine, koji je u trenutku svoje pogibije vršio dužnost zamjenika zapovjednika prve satnije, prve bojne, prve gardijske brigade. Koliko se ja u svom isklapilom mozgu sjećam, zapovjedništvo je preuzeo Željko Galeković i molim ga da izađe naprijed i da vam kaže par riječi. Poštovane i cijenjene obitelji naših palih vitezova, pozdravljam vas kao i sve moje tigrice i tigrove. Temeljem povijesne činjenice, Grabovac je simbol prkosa i nata, žrtve, stradanja hrvatskih vitezova. Vitezova poput Hadžine Zvonimire, koji je nesebično pao za slobodu i za nepokoreni grad Novsku. Neka mu je vječna hvala i slava mu za sve što je učinio. Doćemo do crkve, skupit ćemo se kod crkve.
Thank you.